Ispod površine Jadranskog mora leže gradovi kojih više nema na nijednoj karti. Na ovim obalama brodovi su nestajali bez traga, a otoci su proklinjani na vijeke vjekova. Vitezovi templari ovdje su čuvali blago za koje se govori da nikad nije pronađeno, a jedno prokletstvo traje već više od 2 stoljeća. Ovo su najveće misterije Jadrana. U 1. stoljeću poslije Krista na sjevernom dijelu otoka Paga postojao je grad koji je bio ponos Rimskog carstva na Jadranu. Grad se zvao Cisa. Bio je liburnsko, a potom rimsko središte s lukom, hramovima, akveduktom i 1000 stanovnika. Rimski inženjeri sagradili su podzemni akvedukt Talijanova buža, tunel od 1000 metara, isklesan u živoj stijeni koji je grad opskrbljivao vodom. Ali 361. godine sve se promijenilo u jednom trenutku. Razorni potres uništio je Cisu. More je progutalo grad i nikada ga više nije vratilo. Danas u zaljevu Caske na Pagu na morskom dnu i dalje leže ostaci Cise. Kameni zidovi, temelji hramova, ulomci davno zaboravljenog svijeta. Arheolozi su tek površno istražili ovo nalazište. Veći dio potopljenog grada i dalje čeka u tišini, na dnu mora. Što se još skriva pod površinom zaljeva Kaske? Koliko je grad zapravo bio velik i postoji li nešto što još nismo pronašli? 600 metara od zidina Dubrovnika u moru leži otok koji lokalni stanovnici i danas spominju sa strahom, otok Lokrum. Stoljećima dom benediktinskog samostana, mjesto molitve, tišine i duhovnog mira. Ali 1808. godine francuski general naredio je redovnicima da napuste otok. Zauvijek. Redovnici su bili primorani otići, ali prije nego što su zauvijek napustili Lokrum, izveli su nešto što nitko nije očekivao. U ponoć benediktinci su 3 puta obišli cijeli otok u procesiji. Držali su svijeće okrenute naopako, plamen prema dolje. Dok su hodali, pjevali su prokletstvo. Tko god si prisvoji ovaj otok, neka bude proklet. I prokletstvo je počelo djelovati. 3 dubrovačka plemića pokušala su kupiti Lokrum. Prvi je skočio kroz prozor, drugi se utopio u moru, trećeg je ubio vlastiti sluga. 9 građana Dubrovnika zajedno je kupilo otok. Ali toliko su se uplašili da su ga odmah prodali kapetanu Tomaševiću. Kapetan Tomašević ubrzo je bankrotirao. Potpuno neobjašnjivo. Morao je prodati sve što je imao. Čak je i austrijski nadvojvoda Maksimilijan, budući meksički car, boravio na Lokrumu i on je završio tragično, pogubljen u Meksiku 1867. Lokrum danas možete posjetiti, ali na njemu nitko ne živi, nitko ga ne posjeduje kao privatno vlasništvo. Prokletstvo i dalje stoji. U srcu Dalmacije, nedaleko od Zadra, stoji tvrđava koja čuva jednu od najstarijih legendi hrvatskog tla, Vrana. Samostan tvrđava koji je u 12. stoljeću postao najvažnije uporište vitezova templara na cijelom jugoistoku Europe. Templari, najmoćniji viteški red srednjeg vijeka, ratnici, bankari i čuvari tajni. Govorilo se da posjeduju blago veće od bilo kojeg kralja. 1168. godine templari su u Vrani izgradili toranj, most i jarak, pretvorivši samostan u neosvojivu utvrdu. Ali 1312. godine Papa Klement V ukinuo je red templara. Diljem Europe templari su uhićivani, mučeni i spaljivani na lomačama. Templari su nestali. Njihova imovina predana je hospitalcima, ali u Vrani blago nikad nije pronađeno. Legenda kaže da su templari sakrili blago prije nego što su ih uhvatili, duboko u podzemlju Vrane, ili možda negdje drugdje na Jadranskoj obali. Do danas nijedan arheolog nije uspio pronaći templarsko blago Vrane. Pitanje ostaje otvoreno. 13. kolovoza 1914. Austro-Ugarska monarhija
Upravo je ušla u rat. Na Jadranu vladaju kaos i strah. Tog jutra putnički parobrod Baron Gauč isplovio je iz Malog Lošinja prema Trstu. Na brodu je bilo preko 300 putnika, žene, djeca, obitelji. Kapetan Paul Winter spavao je u kabini. Zapovjedništvo je prepustio mladom i neiskusnom drugom časniku Tenzeju. Tenze je skrenuo brod sjevernije od propisane rute. Ušao je u područje koje je Austro-Ugarska mornarica proglasila minskim poljem. U 11 sati prije podne trup broda udario je u minu, eksplozija je bila trenutna i razorna, Baron Gauč potonuo je u samo 7 minuta. Sa sobom je odnio 127 ljudskih života. Brod je potonuo na vlastito minsko polje. Austro-Ugarska je ubila vlastite ljude. Danas olupina Baron Gauča leži na dubini od 40 metara kod Rovinja. Ronioci je posjećuju samo, ali kažu da na tom mjestu vlada posebna tišina. U 16. i 17. stoljeću na sjevernom Jadranu postojali su ratnici koje su se bojali i Turci i Mlečani. Zvali su ih uskoci. Ime dolazi od glagola uskočiti, jer su uskakali u bitke koje nitko drugi nije želio voditi. Uskoci su bili kršćanski bjegunci iz područja koja su osvojili Osmanlije. Protjerani iz svojih domova došli su u Senj i postali najstrašniji gusari Jadrana. Iz Senja su u brzim čamcima napadali turske i mletačke brodove, pljačkali su zlato, začine, svilu, sve što je plovilo Jadranom. Ali uskoci nisu sve zadržali za sebe. Dio plijena davali su samostanima, dominikancima i franjevcima, kao desetinu, kao zaštitu. Lokalne legende govore o blagu skrivenom u špiljama i podzemlju duž obale, od Senja do otoka Raba i Cresa. Jesu li uskoci zaista sakrili blago ili je ono davno potrošeno u ratovima koji nikad nisu prestajali? Odgovor možda leži negdje u dubinama Jadrana, u špilji koju još nitko nije otkrio. Jadransko more dugačko je 783 km. Ima više od 1000 otoka i sadrži više od 2000-ljeća ljudske povijesti. Pod njegovom površinom leže potopljeni gradovi čije ulice nikad nećemo prohodati. U njegovim dubinama počivaju brodovi čije priče nikad neće biti ispričane do kraja. Na njegovim obalama stoje tvrđave u kojima je nekad gorjelo blago vitezova, kojih više nema. I na njegovim otocima prokletstva koja traju stoljeća i dalje čekaju one koji im se odvaže prići. Jadran nije samo more. Jadran je živi muzej čija većina eksponata leži skrivena od ljudskih očiju. I možda je upravo to ono što Jadran čini tako posebnim. Ne to što možemo vidjeti, nego to što nikad nećemo saznati.